Srednja Europa je bila velika, Europska unija, lijepo, otvorenost, svijet. Hrvatska napadnuta, Hrvatska mora u rat. Hrvatska se bori protiv vojske koja je navodno bila i njezina, koja je ukrala naoružanje koje je milijardama dolara desecima godina financirano našim novcem i slovenskim novcem. Hrvatska mora, dakle, voditi taj rat. To je 91. godina. To je godina u kojoj su mnogi ljudi bili, ponovno ću reći, zbunjeni, nisu znali u stvari šta se događa. Nije to samo strah, i strah je. Te godine Milošević, netko je ovdje rekao da je nacist, nacisti su bar fanatici, ovi su gori. To su bili sociopati i psihopati koji su radi vlasti postali nacionalisti, a da je trebalo bili bi balerine. To su ljudi bez vrijednosti i bez vjera. Nikakve vjere oni nemaju. Tu ne mislim ni na kršćanstvo, ni na druge konfesije, to naprosto meni mislim na ljudsku dušu. Nemojte zaboraviti da je Milošević izvukao vojsku na ulice, nemojte zaboraviti, upravo protiv Srba. U trećem mjesecu 1991. godine da bi suzbio prosvjede protiv svoje vlasti koje je njegov Beograd. Tada je prvi put oklop izašao na ulice jugoslavenskih gradova i to protiv Srba, da bi 7 mjeseci kasnije vade mogao napasti drugu. To su činjenice. Zato vojska mora biti u vojarnama i mora biti kontrolirana i od najlošije ili najbezveznije, ne mislim da je danas takva, ovo nije poruka vlade, da neko krivo shvatio, civilno izabrane vlasti. Kada je jednom diktator i uzurpator uzeo nadzor i komandu nad kupolama tenkova i tenkovskim posadama, bilo je gotovo. I vaša hrabrost je bila ta koja je Hrvatsku spasila od užasa i da, ja to tako isto vidim, od komadanja